Zajednički djelitelj, najveći zajednički djelitelj, gradivo 6. razred. Ovo gradivo potrebno nam je zbog razlomaka koji dolaze malo kasnije. Zadatak. Odredi najveći zajednički djelitelj brojeva. Na primjer, 8 i 24. Kako se ovo određuje? Evo jednostavna metoda. 8, 24 postavimo ovako u stupac. Dijelimo sa najmanjim prostim brojem 2. 8 dijelim s 2, to je 4. 24 sa 2 je 12. Zajednički djelitelj koji može podijeliti 4 i 12 ponovo bio bi 2. Ostane mi 2, a 12 sa 2 je 6. Ponovo mogu podijeliti sa 2. 2 podijeljeno sa 2 je 1, 6 podijelim sa 2, to je 3. Dalje, nema više zajedničkog djelitelja za 1 i za 3. Brojevi koji su dijelili ovo nalaze se ovdje u stupcu. To su 2, 2, 2. Kako ću dobiti najveći zajednički djelitelj? 2 puta 2 puta 2. Dakle, djelitelj od ova dva broja bio bi 2 puta 2, 4 puta 2 je 8. Što to znači? To znači da i 8 mogu podijeliti sa 8 i 24 mogu podijeliti najviše sa zajedničkim 8. To je 3. Da vidimo sljedeći. 16 i 20. Dakle, 16, on ima nekoliko djelitelja. 2, 4, 16, 1, a 20 ima 20, 10, 5, 4, 2, 1. A zajednički nalazimo ovako. 16, 20 u stupac. Djelitelji, krenemo sa najmanjim mogućim, to je 2. Dakle, pola od 16 i pola od 20. Ponovo možemo sa 2. 8 sa 2 to je 4, 10 sa 2 je 5. Dalje, osim broja 1, ne postoji zajednički djelitelj za 4 i 5. 5 se može sa 5, 4 možemo sa 2 ili sa 4. Dakle, nemamo više zajedničkog. Tu stanemo. Djelitelji su samo ova dvojica. 2 puta 2. Dakle, 16 može se podijeliti sa 4 i 20 može se podijeliti sa 4. Evo nam rješenja. Malo veći brojevi. 48 i 60. 48, 60 u stupac. Dijelimo. Ponovo vidim da su parni brojevi, mogu sa 2. Pola od 48 je 24. Pola od 60 je 30. Ponovo mogu sa 2. 12, 30 podijeljeno sa 2 su 15. Sada ne mogu sa 2 jer broj 15 nije djeljiv sa 2. Međutim, 15, on je 3 puta 5, a 12, 3 puta 4. Dakle, zajednički djelitelj je 3. 12 dijelim s 3, ostane 4. 15 dijelim s 3, ostane 5. Dakle, nema više kao u prethodnom. Ovo su djelitelji, a najveći dobijem tako da pomnožim 2 puta 2 puta 3. 2 puta 2 je 4, puta 3 je 12. Dakle, djelitelj od ova dva broja bio bi 12. Evo jedan trik. 48 dijelim sa 12 jednako. 60 dijelim sa 12 jednako. Kako ću ovo najjednostavnije znati rješenje? 48 podijeljeno sa 12. Dakle, kad 48 podijelim do kraja sa ovim brojevima, ostane mi 4. Kad 60 podijelim sa 12, ostane ovaj tu 5. U D zadatku 16 i 28. Da probamo. 16, 28.
Broj koji dijeli, vidim da su parni, pa može biti 2. 16 sa 2, 8. 28 sa 2, 14. Ponovo mogu sa 2. To je 4 i 7. Sad više nema za dijeliti ništa, jer 7 je prost broj, a 4 je složeni broj od 2 puta 2. Dakle, jedini dijelitelji su 2 i još ovaj 2. To je 4. Dijelitelj od ova dva broja je 4. 36, 42. Ponovo mogu početi sa 2. 36, pola od 36 je 18. 42 je 21. 21, on je složeni broj od 7 i 3. 18 također se može podijeliti sa 3. Dakle, probat ćemo sa 3. 3 puta 6 je 18, a 3 puta 7 je 21. Ovo ovdje su dijelitelji, a zajednički je 2 puta 3 je 6. Dakle, dijelitelj je 6. 13, 15. 15, on se može sa 5. 13 ne može. 15 može se sa 3. 13 ne može. Dakle, ovi već sada vidim da jedino jedan ih može podijeliti i ostane ponovo 13 i 15. Dakle, jedini zajednički dijelitelj za ova dva broja je broj 1. To su relativno prosti brojevi. Njihov zajednički dijelitelj je samo broj 1. Dijelitelj 3 broja. 24, 32, 56. Da vidimo možemo li 3 broja. Zajednički dijelitelj, vidim da su svi parni, dakle uvijek počnem ako mogu sa 2. 24 dijelim sa 2, to je 12. 32 podijelim sa 2, to je 16. I 56 dijelim sa 2, to mi je 28. Ponovo sa 2. 12 sa 2 je 6. 16 sa 2 je 8. 28 sa 2, 14. Ponovo su parni, mogu opet sa 2. 6 podijeljeno s 2 je 3, 8 podijeljeno s 2 je 4 i 14 podijeljeno sa 2 je 7. Ovdje moram stati, jer 3, 7 to su prosti brojevi, djeljivi su samo sa sobom i sa 1. 4 je složeni broj, on je djeljiv sa 2. Dakle, ova tri broja nemaju zajedničkog djelitelja. Prema tome, ove koje smo do sad pronašli daju djelitelj 2 puta 2 je 4, puta 2 je 8. Što to znači? 24 može se podijeliti sa 8, to je 3. 32 može se podijeliti sa 8, to je 4. I 56 može se podijeliti sa 8, to je jednako 7. Dakle, ovdje dolje ostanu vam rezultati tog dijeljenja. 120, 150, 180. Ponovo 3 broja, ovaj put veća. Dakle, ovdje bi mogao, recimo, sva 3 podijeliti sa 10. Ali to ne smijem napraviti, jer 10 nije prost broj. Dakle, brojeve koje smijem koristiti, to su prosti brojevi, a oni mogu biti 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 i tako dalje. Dakle, ove brojeve smijem koristiti ovdje. Da počnemo. Uvijek počnite sa najmanjim, ako može sa 2. Dakle, pola od 12, to je 6. Ovo bi dakle bilo 60. 15, pola od 15 je 75. I pola od 18, to je 9, ovdje je 90. 60 je parni, 90 je parni, 75 nije. Međutim, imamo 0, 5, 0. Dakle, dijeljivi su sa 5 ako na kraju imaju 5 ili 0. Koliko bi to moglo biti? 60 podijeljeno sa 5. Ovdje se možete poslužiti kalkulatorom ili posebnom računicom sa strane ako treba. 5 puta 12, to je 60. Zatim, 15 puta 5, to je 75. I 18 puta 9, puta 5 je 90. 12, 15, 18.
Vidim da su dijeljivi sa 3. 12 sa 3 je 4. 15 podijelim sa 3 je 5. I 18 podijeljeno sa 3 je 6. 5 i 4, već njih dvojica nemaju zajednički djelitelj, prema tome ovdje stanem. Ovo je najveći zajednički djelitelj ovih tu brojeva gore. A to bi bio 2 puta 5 je 10, puta 3 je 30. Dakle, 120 podijeljeno sa 30 je 4. 150 podijeljeno sa 30 je 5. I 180 podijeljeno sa 30 je 6.